Hvala vam na pitanju. Ovako, ponedjeljak vam neću komentirati, biti ću tu, biti će predstavnici Domovinskog pokreta svakako. Sljedeći tjedan ćemo biti u povodu tih tema. Mislim da je i stav nam je da je fokus ove obljetnice međunarodnog priznanja prebitan, prevažan, da se Hrvatska nalazi sukladno svemu rečenom u jednom vrlo izazovnom trenutku. Ali, s obzirom na prosvjeda sutra, to ću vam reći, vidjeli ste, ja sam danas napravio jednu objavu i tu imam dužnost reći kako ne bi ispao nekakav prevrtljivac ili licemjer. Budući sam rastumačio u samom pozivu prosvjeda i rekao pred medijima da neću sam nazočiti na prosvjedu u Vukovaru, međutim, jučer su me organizatori prosvjeda zvali i zamolili da dođem na prosvjed, tako da evo, isključivo zbog tih ljudi i poštivanja njih, naravno i zbog teme s kojom se apsolutno slažem i kod koje nemam ni točke ni zareza, dakle da stop nasilju i protiv bilo kojeg oblika nasilja, apsolutno ću dakle biti tamo gdje mi i je mjesto sa građanima grada Vukovara na trgu. I to je otprilike to što bih ja vama od pitanja danas odgovarao, osim ako stvarno ima nešto što je evo ovoga tipa urgentno i da traži baš odgovor.